Sretno djetinjstvo. Običaj arapskih plemičkih porodica bio je da malu djecu pošalju na čist zrak da bolje napreduju. Znali su da će tamo zaštićeni od bolesti brže rasti i bolje se razvijati. Majka Amina i djed Abdul Mutalib nestrpljivo su čekali dolazak dojilja kako bi svoga Muhameda dali na dojenje. Halima je posljednja među dojiljama stigla u Meku. Jedino dijete za dojenje koje nijedna dojilja nije uzela bio je Muhammed. Sve su se bojala da za odgajanje Muhameda neće imati od koga dobiti nagradu, jer je bio siroće bez oca. Halima ga je uzela sebi jer se nije htjela vratiti bez djeteta. Uzimanje Muhameda na dojenje Halimi i njenim ukućanima je sve krenulo najbolje u životu. A njena stoka se dobro napasala i davala dosta mlijeka. Svi su uvidjeli da Muhammed nije kao druga djeca i da im je sa njim u kuću došao veliki bereket. Zavalili su malog dječaka, posebno ga je voljela Halina kćerka Šejma, koja se igrala sa malim Muhammedom. Svima je bilo žao kada se vratio svojoj majci Amine. Zapamti. Majka po mlijeku je kao rođena majka.